Bože, upomoć mi pri teci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Svetac što danas slavimo ga smirno, upravnik bješe, razborit otac, a sada slavan kraljuje sa Kristom zauvijek blažen. Narodu Božjem služio je vjerno, dajući primjer svetosti i žara, trudeć se uvijek omiljati Bogu čistim životom. Zagovor njegov kod tebe, o Bože, nek nam grešnim izmoli tu milost, da grijeh nam prostiš, radost nam podariš u nebo doći. Jedinom Bogu pohvala i dika, na nebu slava, vjekovječna hvala, što mudro svijetom zakonima svojim zauvijek vlada. Amen. Tada će ti biti mile žrtve pravedne na žrtveniku tvojemu. Smiluj mi se, Bože, po milosrđu svome, po velikom smilovanju izbriši moje bezakonje. Operi me svega od moje krivice, od grijeha me mojeg očisti. Bezakonje svoje priznajem, grijeh je moj svakda predamnom. Tebi samom, tebi ja sam zgriješio i učinio što je zlo pred tobom. Pravedan da budeš prema svojim riječima i bez prijekora kada te sudili budu. Evo grešan sam već rođen, u grijehu me zače majka moja. Evo ti ljubiš srce iskreno, u dubini duše učiš me mudrosti. Poškropi me izopom da se očistim, operi me i bit ću bijeli od snijega. Objavi mi radost i veselje, nek se obradaju kosti sa trvene. Odvrati lice od grijeha mojih, izbriši su moju krivicu. Čisto srce stvori mi, Bože, i duh postojan obnovi u meni. Ne odbaci me od lica svojega i svoga svetog duha ne uzmi od mene. Vrati mi radost svoga spasenja i učvrsti me duhom spremnim. Učit ću bezakonike tvojim stazama i grešnici tebi će se obraćati. Oslobodi me od krvi prolivene. Bože, Bože, spasitelju moj, nek mi jezik kliče pravednosti tvojoj. Otvori, Gospodine, usne moje i usta će moja navješćivati hvalu tvoju. Žrtve ti se ne mile, kad bi dao paljenicu ti je ne bi primio. Žrtva Bogu duh je raskajan, srce raskajano ponizno, Bože, nećeš prezreti. U svojoj dobroti milosti budi Sionu i opet sagradi Jeruzalemske zidine. Tada će ti biti mile žrtve pravedne, prinosi i paljenice, i ta će se prinositi teoci na žrtveniku tvojemu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Ta će ti biti mile žrtve pravedne na žrtveniku tvojemu. U Gospodinu će se opravdati i proslaviti sve potomstvo Izraelovo. Doista ti si Bog skriveni, Bog Izraelov, spasitelj. Postideće će se i poniknuće svi zajedno. Otići će u ruglu oni koji prave kipove, a Gospodin će vječnim spasenjem spasiti Izraela. Neće se postidjeti i neće poniknuti dovijeka. Da, ovako govori Gospodin, nebesa stvoritelj, on je Bog, koji je oblikovao i sazdao zemlju, koju je učvrstio i nije stvorio pustu, već ju je uobličio za obitavanje. Ja sam Gospodin i nema drugoga. Nisam govorio u tajnosti, u zakutku mračne zemlje. Nisam rekao potomstvu Jakovljevu, tražite me u pustoši. Ja, Gospodin, govorim pravo i navještam čestito. Saberite se i dođite, pristupite zajedno, svi preživjeli od naroda. Neznalice puke oni su što nose kip izrađen od drveta i mole Boga koji ih spasit ne može. Objavite, iznesite svoje dokaze, svjetujte se zajedno. Tko je to od davnine navijestio i od tada prorekao? Nisam li ja, Gospodin? Nema drugoga Boga do mene. Boga pravednog i spasitelja osim mene nema. Obratite se k meni da se spasite, svi krajevi zemlje, jer ja sam Bog
i nema drugoga. Sobom se samim kunem, iz mojih usta izlazi istina, riječ neopoziva, da će se predavnom prignuti svako koljeno. Mnome će se svaki jezik zaklinjati govoreći, jedino je u Gospodinu pobjeda i snaga, k njemu će doći postiđeni, svi što nanj su bjesnjeli. U Gospodinu će pobijediti i proslavice, sve potomstvo Izraelovo. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. U Gospodinu će se opravdati i proslaviti sve potomstvo Izraelovo. Pred lice Gospodnje dođite s radosnim klicanjem. Kliči Gospodinu sva zemlja, služite Gospodinu u veselju. Pred lice mu dođite s radosnim klicanjem. Znajte da je Gospodin Bog, On nas stvori i mi smo njegovi. Njegov smo narod i ovce paše njegove. Uđite s hvalama na vrata njegova, u dvore njegove s hvalospjevom. Hvalite ga, ime mu blagosiljajte. Jer dobar je Gospodin, do vijeka je ljubav njegova, od koljena do koljena vjernost njegova. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Pred lice Gospodnje dođite s radosnim klicanjem. Kratko čitanje iz poslanice Hebrejima. Spominjite se svojih glavara koji su vam navješćivali riječ Božju, promatrajući kraj njihova života, nasljedujte njihovu vjeru. Isus Krist jučer i danas isti je i uvijek je. Ne dajte se zanijeti različitim tuđim naucima. Na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio. Na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio. Ni danju ni noću ne smiju zašutjeti da tvoje ime obznanjuju. Stražare sam postavio. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio. Dobro je čovjeku koji je milostiv u Gospodinu, dovijeka neće on posrnuti, aleluja. Blagoslovljen Gospodin, Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida, sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naših i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja, služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim, u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrednog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce svisine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Dobro je čovjeku koji je milostiv u Gospodinu, dovijeka neće on posrnuti, aleluja. Hvalu iskažimo Kristu, dobrom pastiru, koji je za ovce svoje položio život, i usrdno ga zamolimo, upravljaj Gospodine narod svoj. Kriste, ti si u svetim svećenicima očitovao milosrđe i ljubav, ne prestane nikada po njima i na nama svoje milosrđe očitovati. Upravljaj Gospodine narod svoj. Ti službu pastira naših duša nastavljaš preko svojih zamjenika, daj nam uvijek predvodnika koji će nas tvojim putem voditi. Upravljaj Gospodine narod svoj. Ti si se u svetima svojim vođama naroda očitovao kao liječnik duše i tijela. Ne prestani nam davati službenike života i svetosti. Upravljaj Gospodine narod svoj. Ti si ljubavlju i razboritošću svetaca svoj narod poučio. Izgrađuj nas trajno u svetosti preko naših pastira.
upravljaj gospodine narod svoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože ljubavi i jedinstva, ti si svećenika svetoga Leopolda Mandića uresio velikim milosrđem prema grešnicima i potakao da gorljivo promiče jedinstvo kršćana. Po njegovu zagovoru obnovi nam duh i srce da svima iskazujemo svoju ljubav i puni nade radimo za sjedinjenje svih vjernika. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo gospodina, Bogu hvala.